Stvari su se morale promijeniti. Doveden je gospodin Smajlagić. Iskreno, ja sam... Kako to da si došla do... Kako, ne ti osobno, nego klub. Kako to da ste se odlučili za Irfana? Pa ja osobno sam smatrala da ako ćemo mijenjati trenera, da ga ne možemo promijeniti samo zato da napravimo nekakav šok među djevojkama, nego da moramo napraviti nešto što će biti novo. Znači, rukometu koji u bilo kojem sportu ima par trenerskih imena koja se stalno vrte, mijenjaju i to je sve nešto povratak na staro ili već viđeno. Gospodin Smalagić nikad nije bio u ženskom rukometu. Ja osobno sam mislila da ovoga ni neće. Ali evo, i on je prepoznao u tom dijelu prvog razgovora jedan projekt, jednu dobru atmosferu, jedan dobar štimung oko kluba. I ja sam se iznenadila u stvari da je vrlo brzo prihvatio. Prije nego što je pogledao jednu utakmicu, onda ovo na početku je trebalo dok se cure malo navikle i naravno trener na njih dok ih je upoznao. Krenuli smo onako dosta šepovo u tom prvom dijelu jer promjena trenera dobro, mora biti ta faza prilagodbe. 10 dana prije početka Lige za prvaka gdje se u stvari se odlučio, ta 2 mjeseca gdje se doslovce se odlučivalo, do tad mi nismo imali prvenstvo, ne igramo regionalnu ligu. I još u tome dijelu bio tjedan reprezentacije gdje djevojaka tjedan dana nije bilo i već dolazila prva utakmica. Ali evo, nakon nekakvih možda niti mjesec dana kako su se ovoga povezali, naravno upoznali malo, sve krenulo.